Bošnjačko nacionalno viće podržava legitimne zahtjeve vjeroučitelja islamske zajednice u Srbiji. Na ovaj atak na islamsku vjeronauku gledamo kao na nastavak asimilatorske politike koju je ova vlada samo nastavila. Bošnjačko nacionalno vijeće će preko Odbora za zaštitu ljudskih prava pravno procesuirati sve one koji su brutalno kršeći ustav i zakon onemogućili djecu islamske vjeroispovesti da imaju kvalitetnu vjersku nastavu kao i pravo vjeroučitelja na radni odnos koji im kao pripadnicima tradicionalne vjerske zajednice pripada.